Pratite prvenstvo na velikom ekranu. Sony Smart TV za 199 kuna mjesečno uz Mastercard. Naručite u poslovnicama Zagrebačke banke. Evo, 2 minute i 40 sekundi. Da upali televizor, sad će vijesti početi. Poštovani gledatelji, za sve vas sretnike koji u Brazil putujete vlastitim automobilom, evo malo dobrih vijesti. Naime, gradsko poglavarstvo je na prijedlog gradonačelnika Bandića snizilo cijene parkirnih mjesta, pa će tako prva zona oko Sao Paula, prva zona Zagreb parkinga, koštati 6 kuna umjesto sadašnjih 8 kuna. Vi koji idete u Manaus, budite svjesni da je tamo druga zona Zagreb parkinga i tamo će vas koštati 3 umjesto dosadašnje 4 kune. To vrijedi čak i ako u Manaus stižete kanuima, uzvodno uz Amazonu i Rio Negro. Molim vas ljudi, plaćate svoj parking jer pauci iz Amazone su iznimno veliki, snažni i opasni i ako vam se dočepaju automobila, vjerojatno ćete ostati zauvijek bez njih. Iz brazilskog autokluba podsjećaju sve vozače da je u Brazilu zima, stoga obavezno nošenje zimske opreme i uključena svjetla. Na izlazu iz tunela Santa Barbara kod Rio de Janeira zabilježeni su bočni udari bure te je zabranjen promet na autocesti B2. Toliko o prometu iz Brazila, idemo sada na snimku konferencije izbornika Kovača. Nemojmo sad biti euroskeptici i pripisa poraz tomu što ja nisam pozvao Franju Arapovića. Stanković, ljudima je puna pipa više japanskih sudaca. Oni pogoduju stvaranju Ronalda, Mesija, Neymara, a jedini pravi kralj je Davor Šuker, koji je 98. zabio Japancima. I sad se frajer osvećuje. Japanci su sinoć pobjedili, a što se tiče Hrvatske i Brazila, mi smo igrali neriješeno. Ja sam rekao Skolaru nakon utakmice, bude li ti ovi frajer sudija, ti ćeš biti svjetski prvak, čovječ. Daj, molim te, kakav Neymar. Ma nemoj. Znači je za njega Goran Kara. Ono pobjedio na Splitskom festivalu. Neymar može samo sanjati o tome. Nemojmo miša kruške i jabuke. Pratite prvenstvo na velikom ekranu. Sony Smart TV za 199 kuna mjesečno uz Mastercard. Naručite u poslovnicama Zagrebačke banke. Na izlazu iz tunela Santa Barbara kod Rio de Janeira zabilježeni su bočni udari bure te je zabranjen promet na autocesti B2. Toliko o prometu iz Brazila, idemo sada na snimku konferencije izbornika Kovača. Nemojmo sad biti euroskeptici i pripisa poraz tomu što ja nisam pozvao Franju Arapovića. Stanković, ljudima je puna pipa više japanskih sudaca. Oni pogoduju stvaranju Ronalda, Mesija, Neymara, a jedini pravi kralj je Davor Šuker, koji je 98. zabio Japancima. Umjesto dosadašnje 4 kune. To vrijedi čak i ako u Manaus stižete kanuima, uzvodno uz Amazonu i Rio Negro. Molim vas ljudi, plaćate svoj parking jer pauci iz Amazone su iznimno veliki, snažni i opasni i ako vam se dočepaju automobila, vjerojatno ćete ostati zauvijek bez njih. Iz brazilskog autokluba podsjećaju sve vozače da je u Brazilu zima, stoga obavezno nošenje zimske opreme i uključena svjetla. Sretnike koji u Brazil putujete vlastitim automobilom, evo malo dobrih vijesti. Naime, gradsko poglavarstvo je na prijedlog gradonačelnika Bandića snizilo cijene parkirnih mjesta, pa će tako prva zona oko Sao Paula, prva zona Zagreb parkinga, koštati 6 kuna umjesto sadašnjih 8 kuna. Vi koji idete u Manaus, budite svjesni da je tamo druga zona Zagreb parkinga i tamo će vas koštati 3. Pratite prvenstvo na velikom ekranu. Sony Smart TV za 199 kuna mjesečno uz Mastercard. Naručite u poslovnicama Zagrebačke banke.
Evo. Evo, 2 minute i 40 sekundi. Da upali televizor, sad će vijesti početi. Poštovani gledatelji, za sve vas